obilježili 78. obljetnicu tragedije koja se dogodila na Bleiburškom polju, na križnom putu, veznom, vlacnju i drugim stratištima. Naime, kraj Drugog svjetskog rata donio je pobjedu nad nacizmom, donio je slobodu i mir europskom kontinentu, ali nažalost zločini koji su se dogodili nad ljudima, civilima, razoružanim vojnicima koji su izgubili svoje živote bez suda, mnogi od njih ostali bez groba, predstavlja jednu od bolnih uspomena, a i tragedija hrvatskog naroda u 20. stoljeću i podsjetnik na zločinački karakter totalitarnog sustava i veliku bol i patnju koju je ta tragedija nanijela ogromnom broju hrvatskih obitelji i hrvatskih ljudi. I zato je zaista važno da njegujemo kulturu sjećanja koja će sa poštovanjem i istinito govoriti o žrtvama, koja će govoriti o zločinima, koje je nažalost bilo puno u našoj povijesti. I sada sa vremenskom distancom u miru, razborito, kada je Hrvatska slobodna, demokratska zemlja, samostalna zemlja, međunarodno priznata, koja ostvarila sve svoje strateške ciljeve, koja ima snažne institucije koje vladaju demokracija i vladavina prava i poštivanje ljudskih prava, da mladim generacijama ostane poznato što se to dogodilo u ključnim trenucima hrvatske povijesti.